Nogometnim rječnikom ovdje se radi o transferu godine za sada. Naš gost je u studiju predsjednik HSS-a Krešo Beljak. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama, pozdrav gledateljima i hvala na pozivu emisiju. Evo, za početak, ova objašnjenja koja smo mogli danas čuti ispred Hrvatskog sabora, u redu, nešto smo saznali, ali evo da vas pitamo zašto baš Vlaho Orepić, koja je to poveznica, je li zapravo glavni cilj okrupnjivanje kako bi rezultat bio što bolji? Pa ja moram prije svega reći da je Vlaho Orepić, ja i moje kolege iz HSS-a pričamo već poprilično dugo oko uključivanja njega osobno i ljudi koji su sa njim u stranci koja se evo do danas zvala Nova politika, da svi skupa uđu u HSS. Vlaho Orepić ima korijene u HSS-u, on je ono što HSS-u treba i to je ne transfer, ne nikakvim nogometnim rječnikom, to je u principu povratak Vlahe Orepića, na neki način povratak u krilo, u političko krilo. On dolazi iz Konavala, odnosno iz Ploča, gdje je HSS-ovo srce što se tiče Južne Hrvatske, i on nije po meni novi član stranke, on je novi stari član HSS-a i kao takav će sigurno pomoći i svojoj stranci, ali i cijeloj hrvatskoj političkoj sceni već na sljedećim izborima. Most, stranka u kojoj je prethodno Vlaho Orepić bio, zastupa više manje sve ono što vi kritizirate posljednjih godina. Ne smeta vam to? Smatrate da Vlaho Orepić nije bio svjestan u kojoj stranci sve do nedavno? Pa velika većina tih ljudi koji su izabrani na listi Mosta i ušli u sabor nisu bili svjesni. Vidite koliko je njih ostalo. Dakle, tu je Marko Vučetić, to nije samo, dakle, to je cijeli niz ljudi koji su na ovaj ili onaj način zalutali u tu priču, sad o razlozima ne bi, ali mi je smiješno što je kolega Zekanović rekao kad je podijelio, dakle on koji poziva na zajedništvo je prvi podijelio ljude na Hrvate, na domoljubne i manje domoljubne, mislim. To je doista smiješno, evo, moram se nasmijati. Dobar. Mi možemo različito razmišljati, ali dijeliti ljude na manje ili veće Hrvate mislim da je suludo. Što se tiče ovih transfera, dolazaka, planirate li još nešto u nekakvoj skorijoj budućnosti, odnosno u vrlo skoroj budućnosti s obzirom na to kada su najvjerojatnije izbori? Pa nije Vlaho Orepić prvi, dakle nama je došlo cijeli niz ljudi, neću reći kapitalaca, ali ljudi koji su dobivali izbore, primjerice gradonačelnik Križevaca, neposredno prije početka ove krize, nam je došao, dakle, gradonačelnik koji je kao nezavisni dobio izbore, i to je dobar znak da se HSS pretvara u modernu, progresivnu, zelenu stranku, stranku koja ima budućnost, stranku kakve slične dobro prosperiraju u Zapadnoj Europi, u Austriji, u Njemačkoj, konkretno u Bavarskoj. To nam je cilj HSS transformirati, ponavljam, u modernu, ekološki svjesnu zelenu stranku koja će imati naravno agendu, modernu agendu progresivne stranke. Na tome radimo već sada nekoliko godina. Naravno, dugačak je put, ne može se neke stvari dogoditi preko noći, ali mislim da smo, da i ovi dolasci pokazuju da smo na najboljem putu. Dobro, članstvo HSS-a poznato je, nije pretjerano oduševljeno vama kao, dio članstva vama kao predsjednikom, i sad... Ja, kako to? Pa izabrali smo, pa nisam se ja sam izabrao za predsjednika. Bez daljnjega, ali znamo, odnosno znate na što mislim, zna čitava javnost s čime se zapravo nosite u svojoj stranci. I sad dolazi čovjek koji nije bio član stranke, dolazi na visoku poziciju, sasvim sigurno bit će i na listi. Da li bi to moglo na neki način dodatno potencirati te probleme? Pa gledajte, mene su izabrali članovi stranke. Ja kad sam biran za predsjednika prije 4 godine, ja sam ponudio promjene smjera stranke. Stranka je bila devastirana i financijski, i politički, i tehnički, i organizacijski, kako god hoćete. Zaboravljaju ljudi da je HSS već 2011. pao na jednog saborskog zastupnika. Ali pokazuje li ovo da HSS unutar sebe nema dovoljno jake ljude, nego mora zapravo dovlačiti ljude sa strane? Ne bi to uopće tako rekao. Mislim da je svako dobrodošao, i u ostalom nikome nisu osigurana mjesta niti na listama, niti bilo gdje drugdje. Svako ima priliku pokazati što može, a u konačnici stranačka tijela donose sve odluke i oko načina izlaska na izbore, i vjerujem da će se i Vlaho Orepić i Mario Rajn, gradonačelnik Križevaca, i svi oni koji su došli jako dobro uklopiti u ovaj preporođeni HSS. I biti na listi. To ćemo vidjeti. Dobro. To ovisi o njima. Dobro, ovisi jasno uvelike i o vama kao predsjedniku stranke. Na kraju krajeva vi morate amenovati na neki način sve to skupa. Ali ono što je također zanimljivo, pokazuje li ovo i nekakav smjer što se tiče suradnje sa SDP-om? Jeste li možda u nekakvim pregovorima, jeste li nezadovoljni ono o čemu se govori da SDP ne namjerava dati onoliko mjesta u tim predizbornim dogovorima?
Ja znam da su građani Hrvatske, pa i vi novinari, navikli da se trguje u politici, no ja nisam trgovac. Ja sam dokazani netrgovac u politici. Mi smo se mogli smo istrgovati i prodati se HDZ-u prije 3 godine, pa to nismo napravili. Dakle, postoje određeni principi koje ja zagovaram, koje zagovara vodstvo HSS-a, u koje se uklapa i Vlaho Orepić i Mario Rajn i svi ovi ljudi. Dobro, hoćete došli mi reći da ne pregovarate s SDP-om o broju mandata? Ne, uopće ne. Dakle, prvo idemo na izbore na način da se glasa preferencijalno, tako da svaki kandidat može potencijalno ući u Sabor. To ovisi o njemu koliko će raditi, naravno, i koliko će biti prepoznat među biračima, i to ne ovisi o mjestu u kojem se nalazi. Ja sam siguran da bi ja osobno s bilo kojeg mjesta bio izabran sa bilo koje liste, jer imam svoje biračko tijelo, imam iza sebe sada već 12. godinu iskustva kao gradonačelnik jednog od najuspješnijih, i to se u ovoj krizi pokazalo, gradova u Hrvatskoj, i uopće ne dvojim da će HSS imati ono što je sigurno, da će imati kandidate u svim izbornim jedinicama i da su svi ti kandidati al pari ostalim kandidatima iz SDP-a i ostalih koalicijskih partnera, i da svatko od njih ima šanse, ukoliko bude dobro radio, biti izabran u Sabor. Tako da na taj način ne razgovaramo niti sa SDP-om, niti bi oni razgovarali tako s nama. Naravno da se to prezentira na način koliko će ko dati. Mi od SDP-a ne tražimo da nam da ništa. Ako je zajednički interes, a je zajednički interes, da idemo skupa na izbore, onda ćemo ići skupa, a svi oni koji misle da bi trebalo nešto drugo, mislim da se varaju, jer se HDZ može dobiti jedino jednom širokom zajedničkom frontom, gdje su SDP i HSS okosnice opozicije, to je jasno vidljivo. Dobro, tu ste mi sad i odgovorili na pitanje koje sam mislio postaviti, a to je, mislite li ići zajedno? Očito da. Očekujete vi izbore sad u srpnju? Pa mislim da je HDZ koji je bježao od izbora kao vrag od tamjana, a sada taj koji potencira da izbori budu što prije. To ne samo da je smiješno, to je neodgovorno, to je bezobrazno, ako hoćete, prema hrvatskim građanima. Mi imamo situaciju da je HDZ delegirao stožer koji je praktički zabranio kretanje ljudima u Hrvatskoj, kojeg se pomno sluša, a sad taj stožer donosi političke odluke i sad to više ništa ne znači, ništa se nije dogodilo, idemo na izbore što prije. To je licemjerno, ali od koga je, nismo, ne treba se niti čuditi. Poštenje, moral i HDZ u jednoj rečenici nikad nisu išli skupa, niti će ići. Spomenuli ste političke odluke stožera, nastavit ćemo u tom tonu, ali predlažem da prvo poslušamo što kažu pojedini članovi stožera upravo na ove optužbe o političkom djelovanju. 10 godina sam ravnateljica Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu i 9 godina sam načelnica kriznog stožera Ministarstva zdravstva. Učestvovala sam i vodila zdravstveni sustav u odgovoru na krizu u Gunji, kad je bila velika poplava. Učestvovala sam u odgovoru na migrante 2016. godine, kad smo veliki broj zbrinuli zdravstveno ljudi koji su dolazili tada u Republiku Hrvatsku i nije bilo lako. Članica sam stožera civilne zaštite bila u bivšim sazivima, a tako sam i u ovom sazivu. I ono što imam još za reći je da bi možda u mom radu najbolje rekli svi oni ljudi kojima sam u Gunji nosila dezinfekcijska sredstva da operu svoje vlastite ruke u domovima, kojima sam iz svog džepa dala novce jer ih nisu imali, i niz još drugih stvari. A da, ponosna sam članica Hrvatske demokratske zajednice, što nema nikakve veze sa mojim poslom kojim obavljam. Evo, pitanje za docenta Capaka. Biste li nam mogli samo iznijeti statistiku novo oboljelih po županijama? Da, sad možeš iskoristiti. Pa ko imaš? Evo, dopustite mi da prvo samo se kratko osvrnem na ovo prethodno pitanje i prethodnu diskusiju. Dakle, mi smo danas isti ljudi kao i prije 2 mjeseca. Mnogi su nas prije 2 mjeseca, kad smo počinjali ovu borbu, proglasili stručnima, kompetentnima i punima znanja. Postigli smo nekakve rezultate na kojima nam mnogi zavide. Isto tako, brojni naši građani su ponosni na sebe, na to što su nam vjerovali i na to što smo skupa postigli. Kad je trebalo donositi odluke i boriti se da se te odluke donesu i da se provedu, pustili ste nas da radimo svoj posao. Ako mi jesmo isti ti ljudi od prije 2 mjeseca, ja tvrdim da jesmo,
Ja vas molim da nas onda pustite da radimo svoj stručni posao i dalje. Na ovom mjestu mislim nema mjesta politizaciji. Mislim da mi trebamo nastaviti svoj stručni rad, jer naš posao oko pandemije nikako nije završen. Kao što smo već nekoliko puta rekli, mi smo sad ušli u jedno još osjetljivije razdoblje. Razdoblje kad moramo popustiti i ojačati gospodarstvo, a istovremeno očuvati zdravlje i živote naših građana. Evo, gospodine Beljak, čuli ste, stručni smo danas kao što smo bili stručni jučer, pa evo, objasnite zašto je vama sad bitno što su oni članovi HDZ-a? Pa meni nije bitno, ali ne razumijem zašto je njima sad to postalo opterećenje. Mi, nažalost, živimo u državi u kojoj se na sve ključne funkcije u svim strukama imenuje isključivo politički. Da nisu članovi HDZ-a, nikad ne bi bili niti ravnatelji bolnica, niti u konačnici članovi stožera. Dakle, članovi stožera su ne zato jer su samo stručni, vjerojatno jesu stručni, nego zato jer su članovi HDZ-a. Dakle, to je jasno ko dan svakome tko živi u Hrvatskoj. Kada bi imali javni natječaj na kojem bi ravnatelji bolnica bili birani kao nestručni, odnosno kao nestranački kadrovi, kada ne bi uvjet za ravnateljsko mjesto u bolnici ili bilo gdje drugdje bila stranačka iskaznica, onda bismo mogli govoriti o tome da se radi o struci, o najboljem što Hrvatska ima. Oni jesu stručni, ja im čestitam na ono što su napravili, iako Bosna i Hercegovina koja ima velikih, velikih problema u funkcioniranju kao država od dva entiteta i tako dalje, ima gotovo identične, dobre, odlične rezultate, ali pustimo to sa strane, ja im čestitam, ali to ne znači da su najstručniji. Oni su tu, zato su članovi HDZ-a. Jedan kroz jedan. Ne znam čega se srame, iako ja ih mogu shvatiti, jer svaki normalni pošten, iole pošten i pismen čovjek bi se sramio da je član HDZ-a. Ne brine vas to što, mislim, neobična je strategija, taj stožer, pa evo, donedavno je podržavao zaista ogroman postotak ljudi, vi sada kao taktiku birate napad na taj stožer. Ali nije to napad, ali čemu oni bježe od toga? To je kritika, to je jedna vrlo jasna kritika. Ne, ja sam rekao da su napravili dobar posao, uopće nije kritika. Što se tiče borbe protiv koronavirusa. Ali ne mogu oni sad govoriti da su oni alfa i omega, da su oni najbolji što Hrvatska ima. Nisu. Oni su najbolje što HDZ ima. I oni su HDZ-ovi, HDZ-ov kadar koji je HDZ imenovao na te funkcije. Kažete političke odluke. Možete biti precizniji na koje odluke, odnosno na preporuke sve, stožera? Dakle, sve komplet, što god je radio stožer, to su političke odluke. Od zabrane kretanja stanovništva, što je bilo protuustavno. Nitko nema ništa protiv, naravno, ja bi prvi digao za ruku da je taj zakon, odnosno proglašavanje izvanrednog stanja ili bilo što drugo, išlo pred saborske zastupnike, da se dobila dvotrećinska većina i da je sve imalo svoju formu. To da, dakle, taj argument da nije bilo vremena za to, ne prihvaćam. Ma to mačko rep mogu baciti, kako nije bilo vremena? To bi se moglo žurno izglasati, ali nije se htjelo. Dakle, donijela se politička odluka gdje je primjerice policija kažnjavala ljude zbog toga jer ne poštuju preporuke stožera. Mislim, to je suludo. Dakle, sama ta činjenica kad nekom nešto preporučite, toga ne obavezuje. Ako vi meni preporučite da obučem plavo odijelo, pa to nije obligatorno za mene, pa ne možete me kazniti zbog toga. A to se kod nas događalo. Dakle, dobro, to su bile... Što biste vi voljeli sada vidjeti? Biste li voljeli... Ništa, ja ne razumijem čemu uopće ova rasprava. Oni su članovi HDZ-a i ne razumijem zbog čega se brani toga. Smatrate li, da proširimo malo temu, smatrate li da bi se ovaj stožer sada trebao na neki način raspustiti, da bi se život trebao vratiti u normalu, da bismo trebali možda imati neki srednji put, nešto poput švedskog modela. Ne znam, ja nisam stručnjak, doista nisam stručnjak i ne znam. Dakle, ja vjerujem struci, okej. Ali s druge strane, ta ista struka kaže sad ćemo sve to skupa staviti sa stranu, idemo na izbore. To ne mogu povjerovati, znate. Da će ta opasnost koja je sad bila tako grozna, je bila grozna u cijelom svijetu, ne samo u Hrvatskoj, samo tako nestati pa možemo eto ići na izbore. Ja sumnjam u regularnost tih izbora, ali onda kad se zna cijeli taj krug koje je imenovao članove stožera, iz koje oni stranke dolaze, onda je jasno da je to politička odluka, da je stožer sam sebe ispolitizirao. Dakle, to su ljudi koji su prije bili u HDZ-u. Ne trebaju se braniti od toga, ponavljam, svaka čast na napravljenom, nitko ne spori da je napravljen dobar posao, ali oni nisu najbolje što Hrvatska ima, nego najbolje što HDZ ima. Gospodine Beljak, kroz koji mjesec će nam čitava ova priča sa 2 metra udaljenosti vjerojatno biti najmanja briga, čeka nas prilično velika recesija. Ministar financija kaže slijedi kriza gora od one iz 2008. Jesu li mjere koje vlada donosi ono najbolje što se u ovom trenutku može napraviti? Pa ne znam što su oni mislili. To je ono što se može napraviti u ovom trenutku.
I to treba pozdraviti u svakom slučaju. No, to je neodrživo. Svakom tko je završio 4 razreda osnovne škole je jasno da je neodrživo da se isplaće financira, da se iz budžeta financira 500.000 plaća u Hrvatskoj u realnom sektoru. To se može odigrati na taj način mjesec, dva, najviše tri, nakon toga će slijediti kolaps. Ovaj kolaps, ova kriza ne bi trebala biti toliko strašna, odnosno mogla bi biti prilika za novi početak. Ja se duboko nadam da će nakon parlamentarnih izbora doći do tog novog početka, da će se stvari resetirati, da ćemo ući u takozvanu novu republiku od prve reforme koja treba biti reforma administrativnog ustroja, gdje treba ukinuti županije, gdje treba pojačati položaj 100-tinjak nodalnih centara, odnosno gradova u Hrvatskoj, decentralizirati sredstva i način odlučivanja, gdje treba ukinuti sve, ne smanjiti, ne gledati što bi, što ne bi, nego ukinuti sve parafiskalne namete, gdje treba ukinuti obaveznu HRT pretplatu, gdje treba pojednostaviti poreznu politiku prema malim poduzetnicima, gdje ih treba praktički staviti u onaj sustav kako su bili nekada prije, dakle, govorimo paušalu, ne kažnjavati za svaku sitnicu, ne uništavati, jer ti upravo ti mali, pod navodnicima, poduzetnici trebaju biti, kad kriza prođe, motor budućeg razvoja Hrvatske i to je dobar put, poslije svake kiše dolazi sunce, sad je kiša, nadzire se da bi se oblaci mogli razmaknuti, da bi moglo zasjeti sunce, ali nažalost dok je HDZ na vlasti, to sunce u Hrvatskoj nećemo nikad vidjeti. E sad, da vas ne vidim, ne čujem, nego da samo čitam tekst, da ne znam koga piše, rekao bih, evo ga, ekonomski liberal. Nije li vaše izborno tijelo više lijevo? Ja nisam liberal. Niste. Zašto bi bio liberal? Niti ja tvrdim, ali sve ovo što govorite... Ja ne znam gdje su nestali. Vrlo slične rečenice, recimo, možemo čuti iz udruge Glas poduzetnika. Vrlo slično. To nije liberalizam, nemojte se ljuti. Da li, to nema veze sa liberalizmom. Dakle, gdje su sad ti liberali koji su zagovarali tržište, kad se država direktno upetljala, umješala sa financijskom injekcijom upravo tim poduzetnicima koji su zagovarali otvoreno tržište. Dakle, ja smatram, vrijeme će pokazati da je globalno tržište, globalno otvoreno neoliberalno tržište kako nam je plasirano u zadnjih 30, 40 ili više godina od strane Amerike, da je tome kraj, da će sve više i više država imati veći ili manji utjecaj na svoje gospodarstvo. Država, kad govorimo, onda govorimo o nečemu što je sasvim suprotno od liberalnog sustava, ide se više prema lijevom socijalnom sustavu i mislim da je to budućnost i da će se sve više i više država okretati prema čuvanju svoje proizvodnje, prema čuvanju svoje poljoprivrede, proizvodnje hrane, prema čuvanju svojih šuma, svojih voda, svega onoga o čemu nismo razmišljali u zadnjih 30 godina. Sad je prilika da to napravi Hrvatska. Napravit će brojne države u Europi i svijetu. Bojim se da ćemo mi to propustiti ukoliko ova oligarhija koja vlada Hrvatskom zadnjih 30 godina i dalje ostane na vlasti. U svakom slučaju, kažete, za te izbore ste spremni. Smatrate li da imate bilo kakve šanse u oporbi s obzirom na ovo, kako kažete, političko djelovanje stožera i očito onda bi taj stožer, odnosno popularnost stožera, trebala donijeti nekakvu prednost HDZ-u? Pa gledajte, ja kao prvo ne zamjeram nikome ništa. Jasno mi je da su svi u jednoj situaciji kad eto trebaju gledati kako preživjeti, a to se odnosi dobrim dijelom i na medije. Danas smo imali ili u više navrata, svaka čast vama koji ste jedan od rijetkih izuzetaka, ali vidljivo je da svi navijaju za one koji ih na neki način pomažu ili plaćaju. Ja bih samo podsjetio da su sve ankete, da ni jedna anketa nije davala prednost gospodinu Milanoviću prije nekoliko mjeseci, niti jedna anketa u nijednom krugu nije prognozirala da bi gospodin Milanović mogao postati predsjednik, ipak je postao. Tako da, usprkos svim anketama, usprkos tome što pokušava naravno HDZ na svaki mogući način umanjiti ne samo utjecaj, nego umanjiti bilo kakav značaj opozicije i povećati naravno svoj, to im neće poći za rukom. Hrvatska je na predsjedničkim izborima dokazala da je većinski progresivna, da je većinski građanska, normalna Hrvatska i siguran sam da će to pokazati na ovim izborima. Gospodine Beljak, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Ostanite svakako i dalje uz nas, odlazimo na kraći reklamni blok, a onda smo opet s vama.